sutrašnja 8. sjednica gradske skupštine po nama donosi dvije vrlo zanimljive teme koje su već uvrštene na dnevni red i jednu temu koja će biti vrlo vjerojatno po hitnom postupku uvrštena na dnevni red. Ove dvije uvrštene teme, to je prva tema stavljanje izvan snage odluke o izmjenama, odluke o novčanoj pomoći roditelju i roditelju. Druga je tema, točka dnevnog reda koju smo mi predložili, a to je točka vezana uz sufinanciranje preventivnih pregleda sportaša. A treća točka koja će vjerojatno biti uvrštena po hitnom postupku je odluka o skupljenju komunalnog otpada. Pa ukratko od ove tri točke reći ćemo da ovu prvu točku o stavljanju izvan snage odluke o izmjeni odluke o novčanoj pomoći roditeljima, odgojiteljima ćemo podržati. Naime, mi smatramo da je sutra zapravo zadnja prilika za izbjegavanje ne samo financijske i reputacijske štete za grad Zagreb, nego jedne opće blamaže. Naime, sudeći prema sudskoj praksi, vrlo je izvjesno, gotovo sigurno, da će grad Zagreb izgubiti sporove koje su protiv njega pokrenuli korisnici mjere roditelj, odgojitelj. Pitanje je samo koliko brzo, dakle vremena, i na kojem sudu, hoće li to biti na Visokom upravnom sudu, na Ustavnom sudu ili na Europskom sudu za ljudska prava. I treće pitanje je koliko će to sve skupa koštati grad Zagreb, odnosno građane grada Zagreba. Upravo da bi se to izbjeglo, mi ćemo sutra podržati prijedlog da se stavi izvan snage ova kolokvijalno nazvana Tomaševićeva odluka o ukidanju mjere roditelj odgojitelj. Što se tiče ove točke dnevnog reda koju smo mi predložili, a to su subvencionirani pregledi sportaša, tu točku dnevnog reda stavili smo na sjednicu zato jer smo potaknuti brojnim upitima iz Hrvatskog liječničkog zbora. Naime, grad Zagreb već godinama sufinancira preglede sportaša isključivo jednoj ustanovi čiji je osnivač. Međutim, ove godine planira se najveći iznos dodijeliti toj ustanovi i to iznos od 3 milijuna kuna koji podrazumijeva čak 40 tisuća subvencioniranih pregleda, što je nemoguće da izvede ta poliklinika s obzirom na broj liječnika koji su ovlašteni za pregledavanje sportaša. Dakle, radi se o tome da grad Zagreb je osnivač 9 ustanova koje imaju specijaliste koje mogu obavljati te preglede, a on već godinama isključivo subvencionira te preglede u jednoj jedinoj ustanovi i pri tome gotovo 60% ukupnih prihoda ta ustanova ostvaruje kroz subvencije i kroz grad Zagreb. Smatramo da je to neprimjereno. Inzistirat ćemo i predložiti da se raspisuju javni natječaji za dodjeljivanje tih subvencija i da se u svakom slučaju mobiliziraju svi liječnici koji to mogu kvalitetno pregledavati, jer ovako velik broj pregleda uvjetuje i to da se ti pregledi, mali broj liječnika to ne može napraviti poštujući sve stručne standarde, a pri tome se znači ugrožava izravno zdravlje sportaša. I treća tema koja će vrlo vjerojatno biti na dnevnom redu i očekujemo na dnevnom redu sutrašnje sjednice, za nju smo itekako dobro se pripremili, to je točka dnevnog reda o odvozu komunalnog, sakupljanju i odvozu komunalnog otpada. Naime, već mjesec dana u javnoj raspravi je ta problematika, mi smo ju dobro proučili i u tom smislu nećemo podržati ovaj prijedlog odluke, zato jer ga smatramo nedovoljno dobrim, smatramo ga nepravednim, pogotovo za ljude koji žive u više stambenim zgradama i smatramo ga na kraju krajeva potpuno neprovedivim u praksi. Tom odlukom, predloženom odlukom zapravo izravno se pogoduje čistoći na način da se zapravo stvara jedna, rekao bih, perverzna poslovna inverzija u kojoj je čistoća dobar dio svoga posla prebacila na korisnike usluge,
a eventualnu dodatnu dobit koju će pri tome ostvariti Čistoća zbog recikliranja određenih sirovina, Čistoća planira zadržati isključivo za sebe, a pri tome će građani grada Zagreba značajno više plaćati cijenu odvoza otpada.